Pozdrav, strastveni navijači Hajduka. Danas imamo bombastičnu vijest koja će sve razveseliti. Ali prije svega, pretplatite se na kanal i uključite zvonce kako ne biste propustili ni jednu novost o našem voljenom Hajduku. Idemo odmah na stvar. Perišić i Rakitić, dva od najvećih idola u povijesti Hajduka Split, napokon bi mogli igrati zajedno u sljedećoj utakmici. Tako je, dobro ste čuli. Očekivanja su velika, a naša srca već brže kucaju samo pri pomisli na ovaj legendarni dvojac na terenu. Utakmica će se igrati protiv HB Tórshavn na Farskim otocima i zakazana je za ovaj četvrtak u 9 sati navečer. Naš tim se već priprema za ovo izazovno putovanje, suočavajući se s dugim putem i vrlo niskim temperaturama, što je sasvim drugačije od vrućine na koju smo navikli ovdje u Splitu. Ali ništa od toga neće pokolebati naš tim, koji je fokusiran na osiguranje pobjede i prolaz u sljedeću fazu. I još nešto, trener Gennaro Gattuso odlučan je zadržati prednost koju smo ostvarili u prvoj utakmici, gdje smo pobijedili s 2:0. Pokazao je impresivnu ozbiljnost, proučavajući protivnika vrlo pažljivo i pripremajući tim za svaku situaciju s kojom bi se mogli suočiti. I naravno, moguća prisutnost Perišića i Rakitića u timu samo povećava naše samopouzdanje. Perišić je već dao naslutiti što može napraviti u prvoj utakmici, ulaskom u drugom poluvremenu i pomaganjem u održavanju prednosti. Rakitić, s druge strane, još nije igrao, ali njegova prisutnost već je oduševila navijače. Sada, pitanje koje svi postavljamo. Je li došlo vrijeme da vidimo ova dva asa kako igraju zajedno od početka? Očekivanja su ogromna, a svi smo nestrpljivi vidjeti ovaj dvojac u akciji. Dakle, ekipa, budite spremni jer ova utakmica obećava da će biti povijesna. Navijajmo zajedno da Perišić i Rakitić zablistaju na terenu i pomognu nam ostvariti još jednu važnu pobjedu. I ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako biste pratili sve novosti o našem Hajduku Split. Do sljedećeg puta i idemo Hajduk!